Dobrodošli u drugu epizodu Kako naučiti Kung Fu. Kao prvo ja se izvinjavam što ovo nije čitav tutorial, jer na terminu sam nogu povrijedio. Pa radi toga ne mogu da premjestim namještaj, odnosno stol i stolice, da oslobodim prostor za tutorial. Ali pošto sam obećao snimiti, pa počnimo. That's one small step for man, one giant leap for mankind. Prvo što ćemo učiti je Fox Sao, znači kad stane tijelo u školski gard, naravno lijeva ruka je prvo, znači idemo Fox Sao, znači u stomak, desna ruka, znači gledajte da izmenite pupak sa laktom i da bude u ravnoj liniji, Fox Sao, pa lijevi Fox Sao, desni Fox Sao, lijevi Fox Sao, desni Fox Sao. I tako, znači ponavljajte 10 puta da možete bolje naučiti. Sljedeće što ide je Jut Sao. Znači kad stanete u školski gard, idemo, znači lijeva ruka, Jut Sao, ovo. Desna, lijeva, desna, lijeva, opet desna, znači opet linija, nemojte zaboraviti, znači naprijed. Znači idemo lijeva, desna, lijeva, desna, lijeva, desna. I tako, znači 10 puta, znate već. Sad ću vam pokazati drugi udarac. Znači, osim ovoga udarca, ima ovaj udarac. Znači, u stomak. Znači, lijeva, desna, lijeva, desna, lijeva, desna i tako 10 puta. I za kraj, pošto je ovo kratki tutorial, uradit ću prvu formu. Znači kad idemo u školski gard, idemo prvo ovo, gore, dupli tan sao, vratimo ovamo. Lijevi udarac, tan sao, ispružimo ruku, lap sao i vratimo ruku. Isto ovo. Udarac, tan sao, lap sao i vratimo udarac. Onda idemo tan sao polako, znači brojite 10 sekundi. Pa idemo lap sao i vratimo. Pa idemo Fox Sao dole. Pa tan sao, lap sao, pa idemo ovamo opet, vratimo. Pa opet dole Fox Sao, tan sao, vratimo. I onda ovo, 1, 2, vratimo. Opet desna ruka isto. Ovo, tan sao, vratimo. Evo sad obje ruke. Ovo iza leđa, ovo uradimo naprijed,
to. Da idemo ovo. I gotovo. I to je to, znači, ovdje završavamo ovaj drugi tutorial. U trećem tutorialu ću raditi malo bolje, pokazati malo bolje formu i pokazati kao se neko napadne, to jeste sa još jednim likom, znači on će me napasti, ja ću se braniti i tako. I vidimo se znači u trećoj epizodi. Do tada like, subscribe i zvonce.